Sviđalo nam se u biti doći na vikend za pamćenje zbog toga jer želimo ulagati u naš brak. Iako smo još uvijek na početku, bismo rekli 5 godina u braku, ali svakako vjerujem da svaki trud, vrijeme koje uložimo u nas nije uzaludno. Super, da. Govornici su jako zanimljivi, nasmijali da. Smo se, isplakali smo se i puno tog naučili. Da. I svakako preporučujemo svim bračnim parovima i mlađim i starima koji ovdje nisu ove godine, ako su se premišljali, bili došli ili ne, da svakako to učine sljedeće godine. Jako nam je lijepo bilo, jako smo se lijepo družili, puno smo se smijali, puno smo čuli dobrih nekakvih ono, svjedočanstava i potresnih, ono, od suza pa do smijeha. Ono. Uglavnom, jako je bilo dojmivo, jako je bilo lijepo. Mi smo tim Fokus obiteljski život. I radujemo se što ćete možda baš vi doći na sljedeći vikend za pamćenje. Vidimo se. Bok. Bok.